šibenskom urbanom centru na Starom Pazaru i dalje se vrijedno radi. Tu djeca već treći dan za redom pod vodstvom predavača Frane Urema uče osnove programiranja koristeći 3D modele. Kako se zoveš, koliko imaš godina? Ja sam Lora Bačić, imam 11,5 godina. Vidim da ti je interesantno na ovoj radionici, tu si za laptopom nešto radiš, hoćeš nam pokazati što ste do sad naučili? Do sad smo naučili kako se pokreću animacije i kako se rade i ima više stvari koje tu mora se zapamtiti, ali još nismo sve napravili, ali uskoro ću. Anton Vujrag, imam 11 godina. I što si ti lijepo napravio tu? Hoćeš nam ispričat kako od početka pa do sad? Na animaciji Alice 3 besplatna je, napravila se animaciju kao ono, da se ide desno pa lijevo i kako ovi animacije pričaju. Hoćeš nam pokazati kako to izgleda? I ovdje možemo izabrati koji ćemo, možemo li ono na gres ili more, a mi često joj izaberemo kao sobu. Dakle, onda idemo na setup scen i onda možemo izabrati bilo kojeg lika. Danas je već treći dan ove zanimljive radionice, mogu tako reći, bar je djeci zanimljivo, to su nam već kazali. Što ih zapravo učite, što ste radili do sad? Pa trenutno ono što mi s njima radimo je učenje programiranja na nekakav zabavan način i djeci primjeren način. Znači, ono što koristimo je Elis kao platforma, sličan Scratchu, znači ono koji je ikad radio sa Scratchom onda zna otprilike šta je, s tim da je Elis možda malo prilagođeniji starijim uzrastima, sad koliko su oni stariji, 5. i 6. osnovne, gdje onda na zabavni način nauče sve osnovne koncepte programiranja i sve ono što je bitno i poslije naravno to lako mogu primijeniti u nekakvim kompliciranim okruženjima i okolinama. Kako se zoveš, koliko imaš godina? Petra Vukora, pa imam 13 godina. Budući da si jedina curica ovdje, moramo i tebe pitati kako ti se sviđa na ovoj radionici, kako te ide? Pa ide mi dobro, odlično je, dobro da sam se upisala. Dakle, do kraja tjedna još dva dana, ćete raditi još? Još dva dana, zadnji dan smo mislili da ih pustimo da naprave sami svoje neke projektiše, neke male igrice i tome slično. A danas, znači ovo zadnja, predzadnja dva dana što bi se reklo, još ove osnove, da im pokažemo kako alat radi, kako to sve mogu napraviti sami. I kako djeci ide? Pa ide im super, jasan, uvijek svaki put se iznenadim, koliko njima to dobro ide. Ono, nemam riječi što bi se reklo u to. Pravi mali programer. Jesu, stvarno su talentirani i dobri su i poslušni.